Na prijedlog 13 vijećnika nove većine u općinskom vijeću Banovići sazvana je treća vanredna sjednica na kojoj su dnevnim redom utvrđenim od strane kolegija trebale da se razmatraju samo dvije tačke dnevnog reda. Odluka o privremenom finansiranju i prijedlog zaključka kojim se zadužuje Komisija za izbor i imenovanje da provede procedure za izbor i imenovanje predsjedavajućeg općinskog vijeća i zamjenika. Nova većina je ponovo predložila novi dnevni red na kojem bi se našle tačke oko smjene i izbora predsjedavajućeg i zamjenika, a kao peta tačka odluka o privremenom finansiranju. 13 vijećnika je svojim pozivom sazvalo, tražilo sazivanje vanredne sjednice gdje po poslovniku imamo pravo da i predložimo dnevni red, međutim održan je kolegij i ja sam jedini član kolegija iz nove većine gdje sam preglasani, došao je dnevni red od strane kolegija. Posle rasprave predsjedavajući i vijeća je ponovo prekinuo sjednicu jer, kako tvrdi, novim dnevnim redom, odnosno tačkama, krši se poslovnik i statut o radu vijeća. Sjednica se prekida samo iz razloga što se ne poštuje poslovnik o radu općinskog vijeća i ja sam dužan kao predsjedavajući da prekinem sjednicu ako se enormno ne poštuje poslovnik. U ovom slučaju to je evidentno u zadnjih nekoliko sjednica koje smo do sada imali. Iz nove većine tvrdi da nisu protiv budžeta i odluke o privremenom finansiranju, nego samo žele da u punom kapacitetu učestvuju u ovim procesima, odnosno preuzimanjem zakonodavne vlasti. A mi smo spremni, i zašto insistiramo na ovome, hoćemo u punom kapacitetu da preuzmemo i odgovornosti, zbog toga je naše insistiranje o preuzimanju rukovodstva općinskog vijeća. Ne, nije to kako se pokušava u medijima govoriti da je to borba za stolice, evo mislim da nije to slučaj. Ono što je bitno za sve budžetske korisnike jeste da ni ovaj put nije usvojena odluka o privremenom finansiranju. Međutim, prema riječima predsjedavajućeg Glavčevića, vijeće zajedno sa načelnikom pokušat će u narednom periodu iznaći mogućnosti oko normalnog funkcionisanja općine kako ne bi došlo do finansijske blokade. Danas je bio jako dobar kompromis. Ne znam zašto uslovljavaju većina, zašto uslovljava izbor novog, odnosno smjena i izbor novog predsjedavajućeg, odnosno zamjenika predsjedavajućeg, pa tek onda mogućnost da se usvoji odluka o privremenom finansiranju. Da li će doći do rješenja ove situacije u narednom periodu ostaje da vidimo. Za sada kompromisa nema, a posljedice oko neusvajanja budžeta, odnosno odluke o privremenom finansiranju, snosit će brojni korisnici budžeta.